Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Mi se danas bavimo prijemnikom radarskog upozorenja na MiG 21. Ako eventualno ne znate što je to prijemnik radarskog upozorenja, samo par riječi ukratko. To je jedan pasivni sustav koji imaju gotovo svi vojni avioni, a koji je u stanju prepoznati kada do aviona dopire neki radarski signal. To jest kada nas neki radar vidi. Ovisno o modelu i mogućnostima, ti sustavi mogu prepoznati još i razne druge informacije, prije svega iz kojeg smjera dolazi to radarsko zračenje, recimo intenzitet zračenja, mogu razlikovati nekakve režime rada, znači da li je taj radar u općenitom modu pretraživanja ili možda u modu zahvaćanja ili čak ispaljivanja rakete. Neki mogu čak i prepoznati točno konkretne modele radara, odnosno konkretne modele aviona ili recimo sustava zemlje-zrak. Ovaj koji mi imamo na MiG 21 je izuzetno skromnih mogućnosti, čak i usporedni sa recimo generacijskim F5. I daje nam samo neke najosnovnije informacije. Ovo što imamo ovdje je njegov prikaz. Ovo je naravno simbol našeg aviona. Kao prvo, ono što on razlikuje je iz kojeg kvadranta dolazi taj signal. Znači imamo ove 4 lampice, sada konkretno bljeska ova lampica desno iza, što znači da imamo radarski signal koji dolazi negdje iz ovog zadnjeg desnog kvadranta. Inače, prijemnik ima dva moda rada, ovo je noćni mod, sada je samo lampica promijenila boju, sada je crvena, a ne žuta. Ovdje se može poglašnjavati glasnoća. Možemo ga istišati do kraja, tada se pali ova crvena lampica. Mi u ovom trenutku ne znamo zapravo kakva je to vrsta radara. Ne znamo ili prijateljski ili neprijateljski, ne znamo je li zrakoplovni ili kopneni. Sve što znamo je da je desno iza nas i da je u modu pretraživanja. Otprilike po nekakvoj frekvenciji ponavljanja možemo možda pogoditi je li to kopneni ili zrakoplovni radar. Naime, kopneni imaju nekakvu nižu frekvenciju ponavljanja, s obzirom da se oni uglavnom vrte i skeniraju svih 360 stupnjeva, pa tako zraka do nas dolazi rijeđe. Zrakoplovni radari skeniraju samo, odnosno lovački radari, ne računajući tu recimo avakse, oni skeniraju samo nekakvu prednju hemisferu, pa onda će se zraka ponavljati malo češće. Imamo tu i nekakav gum za samo testiranje. Inače, ovo se događa kada radar pređe iz moda pretraživanja u mod zahvaćanja, odnosno loka. Tada ćemo imati sve 4 lampice će nam se upaliti. Ono što je nezgodno kod toga je da nam ovaj indikator sada više neće pokazati iz kojeg točno smjera dolazi ta prijetnja, nego svjetlit će sve 4 odjedanput, tako da moramo pratiti što se događa i vidjeti od kuda je dolazilo to radarsko zračenje prije nego što je radar ušao u ovaj mod zahvaćanja. Sada ćemo malo varati pa ćemo vidjeti šta je to točno na mapi. Evo sada tu vidimo da se to radi o jednom prijateljskom sustavu SA-11, odnosno Buk, koji se nalazi ovdje iza nas. Ovaj sustav MiG 21 kao i na većini drugih pokriva područje od 360 stupnjeva oko aviona. No međutim, po vertikali pokriva samo do 45 stupnjeva u svakom smjeru. To znači da ispod i iznad aviona imamo mrtvi kut koji ne pokriva. Kada naš avion zakreće, recimo ako ga zaokrenemo bočno za 90 stupnjeva, onda gore i dolje zapravo postaje lijevo i desno. Evo, sada nam se pojavio još jedan signal. Vidimo da taj signal dolazi iz prednjeg lijevog kvadranta. Sada se još nešto tu događa. Sada imamo
ovo nepravilno usiranje iz prednjeg lijevog kvadranta, što najvjerojatnije označava da imamo više od jednog izvora zračenja koji dolaze iz tog smjera. Izgubili smo ovaj zadnji, što znači da nas SA11 više ne vidi. Ali evo, sada se dogodilo još nešto, malo ćemo pauzirati. Znači, ove antene se malo preklapaju. I ako se izvor nalazi, recimo, točno lijevo od nas, onda je moguće da će svijetliti obje lampice istovremeno. To ne znači da su sad nužno dva izvora zračenja, nego da je cilj točno lijevo od nas, odnosno radar. Ako se nalazi također točno ispred nas, onda mogu svijetliti ove dvije. Sada imamo situaciju, malo ćemo pogledati na mapi, da vidimo što to točno imamo. Imamo s lijeve strane F4 Phantom koji nam se približava, a ovdje imamo Hawk, sustav Hawk, zemlja-zrak. Trenutno nas jedan i drugi vide. Znači, Hawk se nalazi negdje lijevo ispred nas, Phantom se nalazi točno s lijeve strane bočno. I kako to sada naš sustav prikazuje? U jednom trenutku obasjava nas radar i sa zemlje i iz zraka. Međutim, pošto ovaj zrakoplov ima puno veću frekvenciju ponavljanja, onda on bljeska puno češće. Evo sad oba dva, a sad samo zrakoplovni. To nije baš vrlo ovako jasno i nedvosmisleno prikazano, ali najbolje što nam može pokazati. Evo, sada Phantom više nije točno bočno od nas, nego se nalazi malo iza. Odnosno negdje u ovom zadnjem lijevom kvadrantu. Teoretski može biti i ovdje. Evo sada zorno vidimo kako ovaj zrakoplov mi se puno češće ponavlja. Znači puno češće nas skenira, a ovaj kopneni se vrti 360 stupnjeva i njegove zrake dolaze puno rijeđe do nas, otprilike jedanput na svaka tri puta ovog fantomovog radara. Sada u nekoj fazi bi neki od ovih sustava trebao nastaviti. Evo ga, to se dogodilo sada. Neko nas je zahvatio. Opet, nismo sigurni tko. Malo varamo, pogledamo na mapu. Izgleda da niko još od njih nije ispalio raketu. Najvjerojatnije će to prvo biti Hawk, s obzirom da se krećemo prema njemu i već smo mu u dometu. Phantom je još malo daleko da bi ispalio raketu. Nažalost, ovaj naš sustav ne javlja nam točno razliku između trenutka u kojem je raketa ispaljena i ovog prethodnog u kojem smo bili samo zahvaćeni. Jedino što možemo je zapravo vizualno otkriti raketu, evo sada vidimo. Znači, raketa Hawk sa zemlje je definitivno ispaljena na nas. Naš sustav radarskog upozorenja nam nije točno javio taj trenutak, samo nam javio da smo zahvaćeni. Evo, sada to vidimo ovdje. Ha, ovaj prvi Hawk je čak i promašio. Nalazi se tamo negdje, evo još jedna se ispaljuje. Jedino što je zapravo pouzdano je vizualno otkrivanje. Kada dođete u ovu neku fazu, da vam prijevnik pokazuje
da vas je protivnički radar zahvatio, jedno što se možete baš potpuno pouzdati su oči i vizualna identifikacija. Evo, ovo je baterija krivac. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Kao što ste vidjeli, prijemnik radarskog upozorenja postoji, ali je vrlo skromnih mogućnosti usporedbi sa modernim avionima, pa čak i sa generacijskim zapadnim avionima. Ako vam se video svidio, ako vam je bio koristan, kliknite na like i pretplatite se ako već niste, nastavite nas pratiti. Pozdrav svima!